Budu pasi predivni, elegantni i pametni kućni ljubimac čije impresivne karakteristike ne može zamijeniti niti jedan drugi pas. Koje su to karakteristike? Prije nego krenemo s listom najvažnijih karakteristika, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi tvoji prijatelji i prijateljci vidjeli sve o Poodle psima. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika Poodle pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Ovi psi su lijepi, elegantni, veseli i prije svega izuzetno pametni. S Poodlama ne možete pogriješiti. Poodle su odlične za sudjelovanje na izložbama pasa, obitelji s djecom, život u stanu, početnike i dresuru. Karakteristike koje ih čine odličnima za sve ovo su unikatne, pogledajmo ih sve. Poodle psi su instinktivni, pametni, oprezni, aktivni, vjerni i žele učiti. Tako ovi psi su lijepi, veseli, pametni, odlični za početnike, obitelji s djecom i sve koji žele obiteljskog psića. Sve što ste do sada čuli je pozitivno, imaju li Poodle negativnih karakteristika? Pogledajmo sada kako se Poodle psi ponašaju prema djeci, strancima i drugim životinjama. Kako se ponašaju prema djeci? Jednom riječju, Poodle pas je idealni kućni ljubimac za djecu i nalazi se visoko na ljestvici top 10 najboljih pasmina pasa za djecu. Sumirano, djeca obožavaju njega, on obožava djecu i zajedno će se odlično slagati. Ipak nešto morate napraviti, što? Ako ste nabavili toj varijantu, pripazite da ga dijete ne ozlijedi jer su jako mali. Također rano socijalizirajte svog psa i nadgledajte interakciju djece i psa. Naučite dijete da nikada ne prilazi nekom psu kada pas spava i jede te da mu ne pokušava oduzeti hranu. Kako se ponašaju prema strancima? Ako stranac dolazi k vama, oni će biti oprezni i zalajati kako bi vas obavijestili na njihov dolazak. Ipak jako su prijateljski prema svima, pa tako i strancima. Kako se ponašaju prema drugim psima? Kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, ponašanje prema drugim psima je slično kao i prema ljudima. Dobro socijaliziran Poodle pas je prijateljski prema drugim psima, mačkama i ostalim životinjama. Iako su u prošlosti ponekad služili za vraćanje plijena, velika varijanta posebno, ovi psi nisu lovci i nemaju izraženi lovački instinkt. Uz ranu socijalizaciju odlično će se slagati sa svima. Je li Poodle agresivan pas? Mislim da s obzirom na sve prethodno navedene činjenice možemo zajedno zaključiti da se nikako ne može govoriti o agresivnim psima. Jesu li Poodle vokalne? Poodle psi imaju jako slabu tendenciju za lajanje i laju samo kada imaju neki razlog poput dolaska stranaca. Druga karakteristika, koliko dugo živi Poodle pas? Poodle psi žive 12 do 15 godina. Gledaju li tvoji prijatelji i prijateljice video? Ako ne, podijeli video s njima, neka nam se pridruže i također ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaviš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Treća karakteristika, kako dresirati Poodle psa? Dresura Poodle pasa je izuzetno lagana. Upravo zato spadaju u top 10 najboljih pasmina pasa za dresuru. Ovi psi su pametni, odlično reagiraju na poslastice i pohvale, te ono najvažnije, žele ugoditi svojim vlasnicima. Bez obzira jeste li iskusni vlasnik pasa ili ne, ako slijedite najosnovnije principe dresure pasa, imat ćete velikih uspjeha. Uspješna dresura Poodle pasa zahtjeva poznavanje tehnika dresure pasa, postupnost, dosljednost, upornost i poslastice i pohvale. Tako ne trebate biti posebni vlasnik ili trener pasa, samo budite uporni, poštujte svog psića i primjenjujte tehniku pozitivnog poticanja. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi su izuzetno energični i vole sve aktivnosti s obitelji, iako preferiraju i obožavaju vraćati stvari budući da su uzgajani da vraćaju plijen u lovu. Također potrebno ih je svakodnevno češljati i kupati svakih 4 do 6 tjedana. Peta karakteristika, težina. Ovisno o vrsti, Poodle imaju različite težine, velika oko 30 kg, srednja oko 12 kg, mini oko 8 kg i toj 3 do 4 kg. Šesta karakteristika, visina. Također, ovisno o vrsti, Poodle imaju različite visine, velika 45 do 60 cm, srednja 35 do 45 cm, mini 28 do 35 cm i toj 24 do 28 cm. Sedma karakteristika, jesu li sklone bolestima? U pravilu radi se o zdravim psima, ali ovisno o vrsti Poodle ponekad se mogu javiti neki problemi. Pripazite na probleme poremećaja oka i kod velikih Poodle displazije kukova i nadutosti.
Osma karakteristika, hrana za pse. Kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem da odaberete kvalitetnu hranu kako bi pas bio zdrav i lijep. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Pudo psi su dobar izbor ako tražite zaigranog psića, kućnog i obiteljskog psa i pametnog psa za dresuru. Pudo psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva pažnju i koji će živjeti vani i biti samostalan. Slijede slike pudo pasmine pasa. Velika pudla, srednja pudla, mini pudla i toj pudla. Tako je ukratko, radi se o prelijepom, prijateljskom, zabavnom i pametnom obiteljskom psiću koji nije dobar za život izvan kuće i vlasnike kojim neće posvećivati pažnju. Ovi psi su izuzetno popularni diljem svijeta i obitelji ih naprosto obožavaju. Također, ako ne znate koju pasminu odabrati, s pudlama ne možete pogriješiti jer su one sve, samo ne agresivne. Ako znaš za još neke karakteristike koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!